Dobre večer, evo održali smo sjednicu predsjedništva Nacionalnog vijeća, kluba zastupnika HDZ-a u Hrvatskom saboru. Glavna tema naše današnje sjednice bila je analiza izbornih rezultata na lokalnim izborima, prvi krug održan jučer u nedjelju. Nakon analize izvukli smo određene zaključke. Prvi je da smo izrazito zadovoljni što su i ovi lokalni izbori potvrdili da je Hrvatska demokratska zajednica najsnažnija i pobjednička politička stranka i nakon ovih lokalnih izbora. Za sada je HDZ pobjedio, kada zbrojimo gradove i općine u kojima smo pobjedili u prvom krugu, već u 208 jedinica lokalne i područne samouprave, to je negdje oko 37% ukupnog broja gradova i općina. Pritom smo pobjedili u 4 županije u prvom krugu. Naši kandidati idu u utakmice kao prvi u drugi krug u 6 županija gdje su kandidati HDZ-a, u 2 županije sa našim partnerima, to je župan Kožić i župan Koren, dakle Zagrebačka i Koprivničko-križevačka županija, te kao drugi idemo u utakmice u još 5 županija, dakle Šibensko-kninska županija, Ličko-senjska, Bjelovarsko-bilogorska, Varaždinska i Primorsko-goranska županija. On drugi, ali eto, bit će bolje drugi put. U svakom slučaju lista HDZ-a i naših partnera HSLS-a i HSU-a je druga lista u gradu Zagrebu. No, kada gledamo cjelinu i rezultate i u Rijeci, gdje je Josip Ostrogović treći, malo me falilo da bude drugi, gdje je Vice Mihanović drugi u Splitu, bio Ivan Radić prvi u Osijeku, ukupno gledajući to su jako, jako dobri rezultati u najvećim hrvatskim gradovima. Vodite računa da je pobjeda Andre Krstulović Opare prije 4 godine bila prva pobjeda HDZ-ovih kandidata uopće otkad postoji sustav izravnih izbora gradonačelnika. Kad se govori o utvrdama, to se čemo, Marko Ilić je ozbiljan kandidat, jednako tako i bojite se da mu tamo zbog te dvije utvrde. Pa što se tiče Ličko-senjske županije, dakle to je situacija specifična, prije 4 godine je u to doba Dado Milinović bio kandidat HDZ-a, pobjedio u prvom krugu, ovaj put on ima svoju stranku, HDZ ima sjajnog kandidata, Ernesta Petrija, koji je bio jedan od najagilnijih članova mladeži HDZ-a prije par godina, a sada je zaista jedan od najpolitičnijih kandidata i pokazao se izvrstan, dakle suprotno onome što se moglo čitati o svojevrstnim anketama, njihov rezultat je čini su manje od 300 glasova, prednost je za aktualnog župana, ali uvjeren sam da će u drugom krugu Ernest Petri pobijediti. Što